Završetak radova na novom ulazu sa Zvekovice u Cavtat odgođen je za početak 2019. Na projekt koji bi trebao riješiti prometne gužve i čepove čeka se već desetljećima. Evo ovako, dakle, radi se vrlo jednom važnom projektu za općinu Konavle, Cavtat, ulaz koji se godinama, desetljećima čekao. On je trebao duše biti završen i ove godine, ali nažalost malo su rokovi premašeni, ali mi smo strpljivi obzirom na važnost tega projekta koga smo toliko dugo čekali. Ukupna vrijednost projekta je 22 milijuna kuna, a u cijelosti ga financiraju Hrvatske ceste. Ja se nadam da će on biti tijekom prvog, drugog mjeseca sve završeno i što je još, mislim, vrlo značajno reći, istaknuti, ipak neće to tako biti ružno kako je izgledalo na prvu, već se sad te vizure, ozgaj, ulaz osjeća, tako da će, vidi se, tako da će to biti, ajmo reći, jednim dijelom, ajmo, arhitektonski, građevinski prihvatljivo i on će po meni riješiti velike probleme koje smo do sad imali. A evo i nekoliko detalja kako bi novo raskrižje trebalo izgledati. Pa dobro, ja vam sad otprilike sad vam trebao to otpisati i reći tehnički kako izgleda, ali postoji dakle lijevi i desni skretač, neće se više stvarati onakve kolone koje su se stvarale do sad koje su bile za ulaz i izlaz iz Cavteta. Meni je obećano, ima nekih dvojba tu, da li će se baš sve s tim potpunosti riješiti. Oni su mi rekli iz Hrvatskih cesta da će on sad u eksploataciju biti pušten kako je planirano i to riješeno, a onda će se možda u perspektivi, ako nešto bude trebalo, još doraditi i riješiti. Rekonstrukcijom ovoga križanja riješit će se prometne gužve koje su izazivale nezadovoljstvo kod Konavljana.